pjesmom i poezijom protiv kriminala od strane crkve Scientology, protiv razdvajanja djece od roditelja. Nijedna crkva na svijetu to ne radi, samo Scientology. Tom Cruise, gdje su naša djeca? S Bogom ili doviđenja? Željka Bošnjak, hrvatska pjesnikinja i tekstopisac. More ludo danas divlja, vjetar hladni nad njim vije, neka divlja, neka divlja, kada tebe ovdje nije, neka divlja, neka divlja, kada tebe ovdje nije. More ludo danas divlja, vjetar hladni nad njim vije, neka divlja, neka divlja, kada tebe ovdje nije, neka divlja, neka divlja, kada tebe ovdje nije. Svijet se ruši, nek se ruši, nek divljaju okeani, nek te sjete dušom na to što je bilo, bilo lani. Nek te sjete dušo na to što je bilo, bilo lani. Svijet se ruši, nek se ruši, nek divljaju okeani, nek te sjete dušom na to što je bilo, bilo lani. Nek te sjete dušo na to što je bilo, bilo lani. More ludo danas divlja, vjetar hladni nad njim vije, neka divlja, neka divlja, kada tebe ovdje nije, neka divlja, neka divlja, kada tebe ovdje nije. More ludo danas divlja, vjetar hladni nad njim vije, neka divlja, neka divlja, kada tebe ovdje nije, neka divlja, neka divlja, kada tebe ovdje nije. Možemo li reći s Bogom ili možda doviđenja? Da li to išta za nas znači? Da li to nama išta mijenja? Možemo li reći s Bogom ili možda doviđenja? Da li to išta za nas znači? Da li to išta za nas mijenja? Protiv razdvajanja djece od roditelja od strane crkve Scientology. Možemo li reći s Bogom ili možda doviđenja? Da li to išta za nas znači? Da li to nama išta mijenja? Možemo li reći s Bogom ili možda doviđenja? Da li to išta za nas znači? Da li to išta za nas mijenja?